Domjenak biskupije jedno je od tradicionalnih događanja koje na jednom mjestu okupi predstavnike svih društvenih skupina. Nakon uvodnih pozdrava slijedila je biskupova poruka. Kad je međutim riječ o Božiću, onda je potrebno izreći jednu poruku, čestitku. Ja sam na ovogodišnju čestitku koju sam uputio, a vidite ovdje kraj te čestitke na ovom panou, želio usmjeriti više prema obitelji i značenju obitelji u koju se Bog utjelovio, da bi nam je stavio kao primjer, ali i da bi nam poslao poruku da se ona svoj način utjelovljuje u svaku našu obitelj. Evo, neka nam ta poruka pomogne da se svi smo mi dio neke obitelji, doista zagledamo u tu obitelj, kako bismo svi sa svojim obiteljima postali više po svom životu mjesto njegove prisutnosti, njegovog utjelovljenja. Sastavni dio ove poruke tiče se Boga, ali i nas samih. Kaže, Bog nam često daje u jednom jedinom trenutku ono što nam je dugo uskraćivao. Bog naime udjeljuje svoj blagoslov tamo gdje nailazi na prazne posude. Ovo je važna poruka ako želimo da nam se dogodi Božić. Poruka koja nam kaže da će nam Bog dati, ali da bi nam mogao dati, moramo mu stvoriti prostor. Već tradicionalno ovom prilikom predstavljeni su i festanjuli koji će nositi festu 2018. godine. Pa nema riječi kojim se može to iskazati. Biti festanjul u najljepšem gradu na svijetu, na najvećom festi ovog grada. To je nešto što svak sanja, ako dijete, svaki pomorac, svaki obrtnik, zanatlija. To je ushićen sam i radostan, kao i moja familija i svi suradnici. Iznenada mi je čast za što sam izabran, došao u izbor i izabran od tako uglednih, časnih ljudi. Eto, mislim da će pripreme ići u dobrom smjeru i nadam se da će sve to proteći kako treba. Festanjule, ali i čelne ljude biskupije čeka velik posao u nadolazećem razdoblju.